Bok, moje ime je Gloria, a vi gledate još jedan Zagreb za mlade. Naša današnja gošća je gospođa Anka Mrak-Taritaš, kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zagreba 2017. godine, dugogodišnja saborska i gradska zastupnica. Dobro nam došli. Lijepi pozdrav, dobar dan. Evo, imate puno iskustva i u radu u Hrvatskom saboru i u Skupštini grada Zagreba, imali ste kontakt sa mladima, pa evo što mislite koji su neki najveći problemi, odnosno izazovi koje muče mlade u Zagrebu? Ja imam dosta i životnog iskustva, imam i dva sina koji su, jedan je 30 i nešto godina, a drugi je 26, tako da mogu reći da imam i svakodnevno iskustvo od doma sa mladima, sa životom i sa potrebama. Dakle, ja inače ne razlikujem mlade, stare i srednje. Ja mislim da su potrebe mladih ljudi normalne ljudske potrebe. Ja ih čitam kroz tri teme. Jedna tema je da imaju dobro i kvalitetno obrazovanje. Druga tema je da nekako dolaze do posla i spremni su mijenjati i poslove i sve ostalo, ali da to bude po sposobnosti, a ne po podobnosti. I treća tema da imaju nekakve uvjete za život, da mogu živjeti i da im ono mjesto gdje žive, da ne bude nekakav problem. Kod nas nekako je karakteristika da mladi dugo ostaju živjeti zajedno s roditeljima. Ja sam i to iskustvo imala. Moj suprug i ja smo nekako donijeli odluku, imali smo tu priliku, to morate imati priliku. Naši su sinovi, jedan i drugi, otišli od nas na prvoj godini fakulteta. Živjeli su relativno blizu nas, ali nisu bili s nama i to smo onda kvalitetnije živjeli nego da živimo svi zajedno. Ali ne treba, ja u glavi ne razmišljam o mladima, dakle svako ima u svojoj dobi određene životne potrebe kad su im pojačani. Ali ljudi traže nekakvu stabilnost, traže nekakvu sigurnost, spremni su i za nekakve druge stvari i treba im dati poticaj. Na koji način se mladi mogu angažirati u svojoj lokalnoj zajednici? Dakle, moje iskustvo je da se mladi u Hrvatskoj i u gradu Zagrebu, dakle kad je riječ o gradu Zagrebu, se nekako teško organiziraju. Teško se organiziraju i u smislu određenog aktivizma, a još teže organiziraju u smislu djelovanja u određenim političkim, dakle u strankama. I onda imaju nekako osjećaj da će neko nekog zvati. Niko nikad nikog neće zvati. Ali imate, dakle u svakodnevnom životu i imate neke potrebe. Dakle, recimo jedan od angažmana koji ja čitam normalan da vi počnete raditi za to da se u vašoj ulici stavi semafor. I onda okupite nekako svoje društvo iz kvarta s kojim ste išli u školu ili na fakultet ili bilo gdje i onda kroz taj jednu vrstu aktivizma uz jednu vrstu brige za svakodnevni život možete se angažirati i kasnije se odlučiti angažirati u politici. I to je zapravo, kod nas je, nekako stvari su naopako kad gledate generalno. Kod nas najviše tako nekako entuzijazma ljudi je kad su predsjednički izbori. Predsjednički izbori, ko će biti predsjednik, neće utjecati na život jednog mladog čovjeka. Ali da živi u jednom okruženju koje je dobro, da živi u okruženju koje je ekološki prihvatljivo, da živi u okruženju ako ima malo djecu, gdje imate dječje igralište, da vodite računa da tu sad ne bude, dakle da su ljuljačke, da je sve zajedno, to je nešto što utječe, a to je ona najniža razina odlučivanja. I dobro bi bilo da se u principu mladi uključuju na nešto da si olakšaju svakodnevni život, da si olakšaju život u dijelu grada u kojem žive, da si olakšaju život na poslu, da oni budu poticaj i mogu biti poticaj i za sve druge. Ima li grad Zagreb bogat sadržaj za mlade? Sad je teško u vremenu korone, u vremenu potresa uopće govoriti o svemu tome. Grad Zagreb ima neke stvari koje jesu prednosti, ali ima i neke stvari koje su mane. Grad Zagreb zaostaje u svom razvoju zaista već dugi niz godina za nekim drugim gradovima metropole. Kad imate priliku vidjeti i uspoređivati neke druge i slične gradove, ja imam osjećaj da tamo ima ipak nešto više. Da ne kažem ja iz svoje životne dobi, kad sam bila mlada u nekom drugom stoljeću, ja cijelo vrijeme govorim u nekom drugom stoljeću, nekako sam imala osjećaj da možda je tad bilo bolje. Ali to može biti i osjećaj, znate, kad se vratimo onda imam osjećaj da je tad bilo nešto drugačije, da je bilo bolje, ali ja bih voljela da ima više sadržaja. Voljela bih
da grad Zagreb počne zaista biti, da se mijenjati u smislu nekih drugih europskih metropola, da prepoznaje temu zelenog razvoja, da prepoznaje temu da bude klimatskih promjena, da to se može prepoznati u svakodnevnom životu i kroz svakodnevnu priču i ja tu prepoznajem mlade ljude. Dakle, jedna djevojčica od 16 godina je u jednom trenutku vezano uz klimatske promjene pokrenula cijeli svijet da se o tome jače govori. Dakle, to je taj utjecaj koji može biti. Evo, vi ste u dosadašnjem radu dosta podupirali i Savjet mladih grada Zagreba i sve ideje koje su došle od mladih za mlade. Mislite li da se u Skupštini grada Zagreba dovoljno i kvalitetno odlučuje o mladima? Pa taj odgovor mogu najjednostavnije odgovoriti ne. Dakle, kad vi vidite dnevni red, dakle te naše skupštine imaju dnevni red od 40, 50, 60 točka. I onaj dio, kad se odlučuje o mladima, čak kad je izvješće o savjetu mladih, on je na kraju dnevnog reda. Dakle, na kraju, kad svi već koji su u skupštini, vi ste kad ste ujutro od 9 sati, pa do 9 sati navečer, vi ste već 8 sati, samo da što prije završimo, to je ljudski. Ali to je krivo. Dakle, skupština je mjesto, politika je mjesto gdje trebate kao prvo prepoznati da mladi nešto rade, da mladi nešto hoće, da im pomognete i financijski i na svaki drugi način. A to u trenutku kad dobijete onaj prime time, kad dobije se da je rasprava od 10 sati, u 11 sati, u 12 sati, onda će se pokazati da su se tu neki vjetrovi promijenili. Ja ne mislim da postoje čarobni štapići, ne mislim da će se stvari mijenjati preko noći. Nekako mislim, samo da od godine do godine nešto promijenite, već ste puno napravili. Kad ste mladi se nestrpljivi i logično je, morate biti tako. Ja zaista neizmjerno volim razgovarati s mladim ljudima. Jer znate, živite u nekim uobičajenim ritmom, na uobičajan način i u razgovoru vam postavi neko pitanje ili otvori neku temu i vi dobijete jedan posve drugačiju sliku svega toga i otprilike vam se rasvijetli da je stvarnost drugačija. Kojim temama ste se do sad bavili u Skupštini, a koji se tiču mladih, a kojima se planirate baviti još do kraja mandata? Dakle, kad je riječ o mladima, tu je uvijek ona aktivnost koja vam je kad je proračun, pa onda vam je tema proračuna nešto gdje pokušavate nešto osigurati, kad ste u oporbi to vam baš previše i ne ide. Ali imate niz gospodarskih tema gdje pokušava se potaknuti nekakav gospodarski razvoj, tu smo čak i neke amandmane za temu start-up, uopće poduzeća i svega ostalog. Dakle, da ljudi imaju osjećaj da imaju šansu, da imaju osjećaj da imaju priliku. Znate, ovaj potres koji je bio pred 10 mjeseci u gradu Zagrebu, ja ga čitam kao novu priliku. Možda je sad i trenutak, postoji jedan projekt na razini Europske unije koji se zove Novi Bauhaus. Dakle, između 2 svjetska rata je bio Bauhaus u Njemačkoj koji je od dizajnerskog i utjecajne umjetnosti je zapravo napravio da to bude prihvatljivo svima. I sad je Europska unija odlučila ići s jednim projektom koji se zove Novi Bauhaus, dakle novi materijali, novi način građenja, da je dizajnerski namještaj prihvaćen svima. Danas puno znate da sjedite u stolici za koju ne znate da je, ne znam, projektirao Gropius ili Mies van der Rohe. Ona ne mora biti tako skupocjena, nego može biti svakodnevna. Dakle, to je sad vezano uz zeleni plan, uz zeleni razvoj, nešto novo. I na to se u ovom trenutku treba nekako, da tako upotrijebim, prikačiti ne samo Hrvatska, nego se treba prikačiti i grad Zagreb. I to ću možda još pojednostaviti. Svaka opeka koja u gradu Zagrebu bude srušena zbog potresa bi trebala biti reciklirana i ponovo ugrađena. Na taj način potičete zelenu ekonomiju, zeleni razvoj, nekakve nove. Dakle, tko tu može biti nositelj svega toga? Jedan mladi čovjek. Dakle, ja bih voljela da iz Zagreba ili iz Hrvatske za sljedećih 30 ili 40 godina kad će neko govoriti, reći, vidi, jedan od autora Bauhausa i novog Bauhausa i novog zelenog razvoja je bio neko koji u tom vremenu u gradu Zagrebu, ne znam, završio fakultet ili počeo raditi. Na koji način kao saborska i gradska zastupnica komunicirate s mladima? Pa ja nastojim, sad tu ovako ću možda malo maknuti iz politike, ja mislim da život ne traje jedan saborski mandat.
Mislim da život ne traje onaj period kad ste u politici, ja mislim da on traje i puno prije, a onda i traje i iza toga. I u svemu tomu morate biti normalni. I morate razumjeti mlade koji su nestrpljivi, morate razumjeti mlade koji žele mijenjati svijet, jer to je njihova uloga i to je njihova zadaća na svijetu. Kao što je, ne znam, zadaća bake da mazi unuka, tako je zadaća mladih da mijenjaju, da budu brzi, da misle 100 na sat, da koriste nove tehnologije, da im to sve zajedno bude normalno i ja nekako uvijek nastojim u toj komunikaciji s mladim ljudima tako komunicirati. Nema šanse da se meni se znaju javiti neki ljudi koji su na postdiplomskom studiju iz arhitekture ili iz prostornog planiranja, koji su na studiju. Dakle, kad se meni neko javi mailom, ja isti čas mailom odgovaram i dakle, oni to rade ili u sklopu, ne znam, diplomskog rada ili u nečeg. Sad se javio jedan mladi ljudi koji su, jedan studira produkciju, drugi studira režiju i preispituju jednu lokaciju u gradu Zagrebu. Ja kad sam dobila taj mail, isti čas sam odgovorila na taj mail i rekla da, mogu vam dati izjavu, da, evo, birajte, hoćete termin ponedjeljak i utorak. Dakle, ja imam određena znanja, imam nekakva određena iskustva i ne mislim nekog daviti i sad reći, gle, kad sam ja bila, to je tako. Ja jednostavno želim slušati mlade i ako mogu da ih usmjerim u pravom smjeru gdje će ići malo brže. Svako mora svoj put proći, ali da baš ne morate sve prepreke proći, pa da su vam 2 prepreke manje pa da imate samo jednu. Da, mladima je jako važno to što su danas političari, odnosno, nažalost, malo njih, a vi ste među njima dostupni. Evo ja mogu dati vlastiti primjer, mi kad smo vas zvali u podcast, mi smo se zapravo 2 poruke dogovorili za dalje, što zapravo nama jako puno znači. I kao centru i meni kao voditeljici ovog podcasta. Pa evo za kraj, ako imate neku poruku za naše mlade. Pa ja nekako mislim i da bi bilo dobro, nek se angažiraju. Svaki angažman je dobro došao. Ako će se angažirati da se naprave 2 klupe u parku, je već neki angažman za zajednicu. Ako će se angažirati da bude što više, ne znam, na parkiralištima za električne aute, je dobro došao. Dakle, svako se treba svojim malim dijelom angažirati, taj angažman će biti dobro došao, bit će poticaj nekom drugom i politika je normalan posao i koji svaki drugi. U politiku kad uđete možete raditi na ovaj ili onaj način. Ne smijete se mijenjati, morate biti sami svoji. Moj je zapravo poruka mladima, angažirajte u politici, samo tako neke stvari možete promijeniti, a promijeniti možete. Gospođo Mrak-Taritaš, još jednom puno hvala. Hvala vama. A hvala i vama što ste nas pratili. Vidimo se idući tjedan. Pozdrav!